Kitarović. Hvala, dragi prijatelji, dobra večer svima. Dobra večer svim članicama i članovima najjače, najveće, najodgovornije i najsposobnije političke snage u Hrvatskoj, Hrvatske demokratske zajednice. Dobra večer, draga mladeži Hrvatske demokratske zajednice. Dobra večer svim simpatizerima. I poseban pozdrav svim braniteljima, svim udrugama proizašlim iz Domovinskog rata, udrugama civilnih žrtava Domovinskog rata i posebno obiteljima, udovicama, sinovima, kćerima, svima koji su čekali svoje najmilije i koji se nisu vratili, svima koji još uvijek očekuju vijesti o nestalima i svima koji su sa čežnjom čekali da im se najmiliji vrate s bojišnice, gdje su osigurali da mi večeras možemo biti ovdje i razgovarati o budućnosti naše drage domovine Hrvatske. Hvala im još jednom. Hvala, dragi prijatelji i prijateljice, vama. Hvala vam na ovom toplom dočeku. Ali prije svega, iz dubine moga srca, hvala vam na povjerenju, na časti koju ste mi ukazali da budem vaša kandidatkinja za predsjednicu Republike Hrvatske. I mogu vam reći s ovog mjesta, ne da vas neću iznevjeriti, nego ćemo sve zajedno povesti u budućnost za bolju Hrvatsku. Imam potrebu s vama podijeliti nekoliko misli večeras. Jer čitali ste bili svi mjesecima kako sam navodno pregovarala s Hrvatskom demokratskom zajednicom o ovoj kandidaturi. Mogu vam reći s najvećom odgovornošću, ja sa svojom strankom, sa svojom Hrvatskom demokratskom zajednicom nemam o čemu pregovarati. Riječ je bila o složenoj odluci koja je sadržavala preispitivanje sebe same. Jesam li sposobna, jesam li spremna, jesam li dovoljno čvrsta za sve ovo što vidite da se danas događa u medijima, jesam li spremna sljedećih 5 godina žrtvovati vlastiti privatni život za domovinu, jesam li spremna da moja obitelj to prihvati. I kad smo zaključili da smo spremni, onda smo rekli da, i HDZ-u i gospodinu Tomislavu Karamarku, kojem isto tako zahvaljujem večeras. I onda sam odlučila da ne da nema povratka, nego idemo čvrsto, hrabro, naprijed za našu Hrvatsku. Isto tako, dragi prijatelji, čitate ovih dana u medijima nekakve spekulacije o mojem statusu, nekakve izmišljene afere. Ne znam što bi bilo kad bih stvarno imala nešto u svojoj prošlosti ili sadašnjosti što bih trebala skrivati. Moja je savjest čista. Ništa, apsolutno ništa nisam nikome skrivala. Činjenica jest da možda nisam najbolje iskomunicirala u posljednje vrijeme, da je taj ugovor u NATO-u ostao na čekanju. Međutim, ono što vam mogu reći da sam večeras ovdje, da za razliku od ostalih kandidata ne primam nikakva ni osobna primanja, niti mirovinsko, niti zdravstveno. I to vam kažem ne zato da bih izazvala vaše zažaljenje, nego da vam kažem da ne ovisim ni o kome, da me niko ne može ucijeniti, da sam ovdje pred vama kao kandidatkinja za vašu predsjednicu, da sam sama, slobodna, vaša i Hrvatska. A one kojima smeta da je ostao taj ugovor u NATO-u koji istječe za nekih 5 mjeseci nakon završetka izbora, da bi moja obitelj u konačnici mogla završiti ovu školsku godinu, da bih svoju djecu, svoju obitelj koja mi je uz moju domovinu i moju vjeru najvažnija na svijetu zaštitila od ovog što vidite posljednjih dana da se zbiva u medijima. Dakle, ostaje činjenica da nažalost još nisu prihvatili
da Hrvatska, to je NATO, Hrvatska, to je Europska unija, nema više Varsovskog pakta ili ugovora, nema nesvrstanih, mi smo Hrvatska država, samostalna i suverena i članica Europske unije i NATO. I nema nikakve razlike između posla u NATO-u i posla na pravnom fakultetu. Sve je to Hrvatska. Dragi moji prijatelji, još nekoliko riječi zašto sam donijela tu odluku. Ne mogu više gledati, kao ni vi. Niko od nas više ne može stajati po strani. Niko od nas više ne može izbjegavati odgovornost da kormilo svoje države Hrvatske preuzmemo u svoje ruke. Jer što nam rade? Pogledajte gdje je danas Hrvatska, nešto malo više od godinu dana nakon ulaska u Europsku uniju. Umjesto da jačamo, da snažimo, da se razvija gospodarstvo, da crpimo iz fondova Europske unije, mi smo na dnu svih ljestvica, svih pokazatelja. BDP nam pada već nekoliko godina uzastopce, raste nezaposlenost, raste siromaštvo, djeca su nam gladna u školama, ponižavaju nam branitelje, ponižavaju nam umirovljenike, mladi nam odlaze iz Hrvatske, pa ja kažem dosta je bilo više. Neću više dopustiti novi egzodus iz Hrvatske. I da, moja djeca možda jesu danas u Briselu, ali sutra će se vratiti u Hrvatsku, jer oni je vole više od svega na svijetu, oni tu vide svoju budućnost i ja ću im je osigurati zajedno s vama. I dragi moji prijatelji, uz sve ove pokazatelje što čujemo od našeg predsjednika u odlasku, kaže, nije imao ovlasti. Ograničava ga Ustav. Pa sad hoće, nakon nove pravednosti koja je ostala ne mrtvo slovo na papiru, nego teška obmana, sad hoće novi Ustav. Pa hoće neke nove temelje. Pa sve je to carevo novo ruho. Dragi prijatelji, nema novih temelja. Mi znamo što su nam temelji. To su domovinski rat, to su naši branitelji, to je 15.000 ljudi koje je poginulo za ovu zemlju. To smo u konačnici svi mi koji smo bili ovdje u vrijeme domovinskog rata i gradili našu Hrvatsku i nastavit ćemo je graditi. Nema novih temelja, nema druge republike, samo je jedna Hrvatska. Ustavne i svake ovlasti predsjednika, odnosno predsjednice Republike, sasvim su dovoljne. Nije potreban nikakav veto. Mi nemamo predsjednički sustav. Ne treba nam. Imamo parlamentarni, imamo premijera. Međutim, one ovlasti koje predsjednik, odnosno predsjednica države imaju, proizlaze iz Ustava i vrlo su široke. Između ostalog, Ustav kaže da predsjednik Republike zastupa državu u zemlji i u inozemstvu. Ali ono što je najbitnije je da je predsjednik, odnosno predsjednica, vaš glas, glas naroda, moralna vertikala koja mora neprestano se upozoravati na probleme u državi, na načine njihova rješavanja, davati inicijative, raditi, a ne šutjeti, ne brinuti o anketama, ne brinuti o rejtingu, ne se bojati reći ono što doista misli, jer danas je vrijeme za istinu, a ne za obmanu i za odvlačenje pozornosti od problema u državi. A država je, nažalost, u teškim problemima, u gospodarskoj, socijalnoj, društvenoj krizi. Nije u ustavnoj krizi. Ne treba nam promjena Ustava. Treba nam promjena vlasti. I ako oni koji kažu da ne mogu, da iz bilo kojih razloga, zato što ne žele ili zato što ne znaju, neka se maknu s tih poluga vlasti, neka prepuste mjesto onima koji znaju, umiju, žele i mogu Hrvatsku izvesti iz krize. Dragi prijatelji, da, Hrvatska je u krizi. I nažalost, vidim pesimizam na licima ljudi. Ali isto tako, putujući Hrvatskom posljednjih tjedana i mjeseci,
vidim taj novi entuzijazam. Hrvatska se budi. Dragi moji prijatelji, taj entuzijazam, ta nada, taj optimizam, to moramo vratiti na lice hrvatskih ljudi. Ja želim da Hrvatska iz zemlje potpune apatije ponovno preraste u zemlju entuzijazma, u zemlju optimizma, u zemlju iz koje ljudi ne odlaze nego ostaju. Želim da Hrvatska postane zemlja s osmijehom na licu. Zemlja s budućnošću, zemlja koja vjeruje u sebe, koja vjeruje u domoljublje, koja vjeruje u svoj narod, koja vjeruje u svoju snagu i svoje položaje, jer mi jesmo i moramo biti snažna država. Dragi prijatelji, zbog toga želimo vratiti taj polet, želimo obnoviti hrvatsko zajedništvo. Prisjetimo se početka 90. godina i mudrosti predsjednika Tučmana koji je na temelju pomirbe objedinio hrvatski narod i državu i tako smo dobili domovinski rat. Sada treba novo zajedništvo da izađemo iz ove krize. Ne smijemo se više dijeliti. Nema veze što je neko sam po sebi pomirljiva osoba ako ne radi na tome da društvo pomiri, da nas sve dovede zajedno, da zajedno, jer samo zajedno možemo ići naprijed. Ako se budemo svađali, onda nažalost neće nas cijeniti ni drugi ako ne budemo cijenili sebe. I zato program koji vam nudim i koji ćemo objaviti 11.11. ove godine, simbolično 2 mjeseca pred datum za koji najavljuju da će biti datum izbora, a i time manipuliraju i time žele izbornim inženjeringom sebi dovesti nekakve povoljniju situaciju, povoljnije činjenice, međutim ništa im neće pomoći jer mi ćemo pobijediti. Oni mogu manipulirati i vlastima i medijima i državnom upravom, nažalost i oružanim snagama, ali ja sam jača jer ja imam vas, dragi moji prijatelji. Vjerujem u vas i hvala vam što vjerujete u mene. I zajedno ćemo Hrvatsku izvesti na put blagostanja, završit ćemo posao koji je počeo dr. Franjo Tučman. Moj program temeljit će se na boljoj Hrvatskoj, na viziji bolje, prosperitetnije Hrvatske. Hrvatske koja poštuje svakog svog pojedinca, od radnika koji moraju primati plaće, radnika koje moramo zapošljavati, koje moramo cijeniti, čija plaća mora biti dovoljna za egzistenciju, preko mladih koji nam moraju ostajati, potrebna nam je demografska obnova, do umirovljenika koji moraju dostojanstveno dočekati tu svoju takozvanu treću životnu dobu, do dostojanstva naših branitelja, dostojanstva poduzetnika, malih, srednjih i velikih poduzetnika, jer oni su ti koji moraju zemlju izvesti iz krize. Država će svojim projektima otvarati nova radna mjesta, ali poduzetništvo je stvarni zamašnjak razvoja. Obrtnici, poljoprivrednici, seljaci, naša seljačka gospodarstva, naši ribari, naši radnici ovdje, to je budućnost Hrvatske, to je budućnost razvoja Hrvatske. Treba im omogućiti da rade dostojanstveno, da primaju plaću, da dostojanstveno žive i da ne moraju brinuti što će sutra njihova obitelj jesti. To je ono što želimo od Hrvatske. Ponosna, samosvjesna Hrvatska koja brine o svakom svom čovjeku i ženi. Dragi prijatelji, moj će se program temeljiti na gospodarskom rastu, na socijalnoj osjetljivosti, na nacionalnoj sigurnosti, na našim oružanim snagama i vanjskoj politici koja konačno treba biti nacionalna i samosvjesna, jer ovo je Hrvatska, a ne regija. Moramo naći svoje
svoje mjesto u Europskoj uniji i NATO-u. Moramo prestati s tim podaničkim mentalitetom. Moramo prestati razmišljati kako uvijek neko od nas nešto traži. Mi smo ti koji trebamo tražiti i boriti se za svoje nacionalne interese. Mi smo Europska unija i NATO. I taj mentalitet mora sjesti. Moramo naše građane unijeti u njih to povjerenje, to samopouzdanje da smo mi tu i da s tih pozicija rješamo i druga pitanja. Da, idemo pomoći susjedima. To je dobro. Moramo razvijati dobrosusjedske odnose. Ali idemo riješiti isto tako i otvorena pitanja sa susjedima. I to ne s pozicije snishodljivosti kao što se sada radi, tajnovitosti i skrivanja od javnosti. Idemo riješiti otvorena pitanja, jer to je jedini način kako se doista može postići trajna stabilnost i dobrosusjedski odnosi u ovom području. Prije svega, idemo brinuti o hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini i pobrinuti se da hrvatski narod se ne svodi na razinu nacionalne manjine, nego da bude jednakopravan s ostala dva naroda, s Bošnjacima i Srbima, i da Hrvati u Bosni i Hercegovini, u cijeloj Bosni i Hercegovini, ostvaruju svoja prava kao i ostali narodi i svi građani Bosni i Hercegovine. To je naša dužnost i to je naša ustavna obveza. Moramo isto tako voditi brigu o Hrvatima drugdje izvan domovine, u Srbiji i u drugim državama. O našem iseljeništvu, koje svojim povratkom, od njih mi ne tražimo samo ulaganje i novce, to je sporedno. Bitno je da se vraćaju sa svojim domoljubljem, da se vraćaju sa svojim znanjem i iskustvom, da se izvučemo iz ove mrtve točke u kojoj smo se našli, jer nam treba novo znanje, treba nam ta svježa krv kako bismo nastavili pokretati Hrvatsku, kako bismo unijeli taj novi optimizam i kako bismo nastupili jedinstveno kao nacija, kao država. Isto tako moramo obnoviti i odnose s našim saveznicima, kao što je Njemačka, kao što su Sjedinjene Američke Države. Narušene odnose, pa i s jednom Mađarskom, koja nas je uvijek podržavala, i normalno sa susjedima, temeljem jednakopravnosti, ali isto tako i temeljem onoga što znamo da moramo riješiti. Puno je posla pred nama i bit će puno tih prvih koraka koje ću poduzimati. Prvo što vam mogu reći i što jamčim, da ću svakog predsjednika vlade pozvati na razgovor, ali i pozvati na odgovornost za stanje u državi. Sazvat ću sjednicu vlade, tražit ću da se ona sazove da bude tematska i da vlada i mene i sve vas izvijesti o stvarnom stanju u državi i što namjeravaju učiniti i što čine da bi se Hrvatska izvukla iz krize. Tražit ću isto tako, dragi moji prijatelji, jedna od mojih prvih inicijativa bit će pokretanje, odnosno proglašenje punog gospodarskog pojasa u Jadranskom moru. Konačno je došlo vrijeme da iskoristimo, da budemo gospodari svoga dijela Jadranskog mora, da naši ribari uživaju te povlastice i privilegije. Dragi moji prijatelji, isto tako brinut ću o tome da se isprave neke nepravde iz prošlosti. Da riješimo mnoga pitanja, poštujući Ustav, poštujući zakone, ali poštujući isto tako interese zemlje i dobru volju svakoga ko želi pridonijeti njenoj budućnosti. Jedan od mojih prvih poteza, isto tako, dragi moji prijatelji, bit će rehabilitirati naše hrvatske generale koji su umirovljeni 2000. godine. Oni se ne mogu vratiti u aktivnu službu. Toga sam svjesna. Međutim, to su ljudi koji su pokazali hrabrost, ustrajnost, sposobnost u rješavanju kriza. U konačnici, nakon tog brzopletog njihovog umirovljenja, koje nije bilo sasvim u skladu sa zakonom, pokazalo se da oni nisu spremali nikakav vojni puč, da su oni samo htjeli obraniti dostojanstvo ne samo sebe, nego Domovinskog rata, a to je u konačnici i oslobađajuća presuda protiv generala Ante Gotovine pokazala. Vratimo im to dostojanstvo. Oni će biti zborom. Jer vrijeme je
da i našim oružanim snagama vratimo poziciju koja im pripada. Samo zahvaljujući hrabrim, sposobnim profesionalcima, muškarcima i ženama u uniformi, danas u odori, danas imamo sposobnu vojsku. Ali nažalost, ona nema uvjete za život i za rad, ni izbliza kako bi trebala imati pobjednička država. Želim da imamo oružane snage kakve si možemo priuštiti, ali oružane snage koje mogu bez obzira na prijetnju obraniti suverenitet, samostalnost i dignitet naše drage domovine Hrvatske. Da taj optimizam prijeđe i na vas. Ta želja i ta volja za promjenama. Moramo napraviti zaokret u Hrvatskoj. Odgovornost je na nama. Ogromna odgovornost leži na nama na ovim predstojećim izborima koji dolaze sada, vjerojatno u siječnju. I ja vas pozivam da doista to svi ozbiljno shvatimo, počevši od mene same. Da ništa ne uzimamo zdravo za gotovo, da računamo na svaki glas, jer mi ne dijelimo ljude ni po čemu, nego po tome kakvi su ljudi i kako žele ovoj državi. Zato vas pozivam, dragi prijatelji, da mi se pridružite i da zajedno ovoga siječnja krenemo u pobjedu za bolju Hrvatsku. Hvala vam i živjeli! Nećemo pustiti buduću predsjednicu bez bukjeta cvijeća koju nosi gospodin Pero Ćosić. Nakon ovog snažnog i nadahnutog govora preostaje mi samo da najavim himnu Hrvatske demokratske zajednice Bože čuvaj Hrvatsku. Zapjevajmo zajedno, a nakon toga pozivamo vas na druženje i radu.